Bio je to oblačan dan u lipnju. Ja sam čvrsto držao kofer u desnoj ruci i čekao vlak. Bježao sam. Skrivao sam. Sjećam se. Sjećam se. Ja sam trčala na peron vukući kofer težak od tereta. Tragala sam. Bojala se. Sjećam se. I tada... Ugledao sam tvoju tihu pojavu koja kao da klizi zanosom lipanskog jutra. Nasmiješila si se i rekla: Dobro jutro. Vlak još nije došao. Ne, barem ne još. Sjedili smo u tišini na peronu tog hladnog lipanskog jutra. Bili smo potpuno bez riječi. I tada sam pomislila... Što bi bilo da zamijenimo kofere? Stid, strah, šutnja. Bol, nepovjerenje i tjeskoba. Što ako mu se ne svidi ono što će tamo naći? Pa u tom koferu je cijeli moj život. Moja prošlost, sadašnjost i budućnost. Sve moje želje i nadanja. Svi moji strahovi. Sve moje mane. Neću mi htjeti više nikada ni pogledati. Bit će joj smiješan. Prezirat će me. Povrijedit će me. Ostavit će me. Kada bi barem maknula pogled s moga kofera. I pogledao me u oči. Da vidiš kako ti priču one mogu ispričati. Nema više bježanja. Nema skrivanja. Nema straha. Kada bi mi se zagledala u oči, vidjela bi Ljepotu. Radost. ljubav. I tada ću ti vjerovati. Vjerovati u tu smiješnu misao. Da bi ti i ja mogli biti sretni. Da bi se ti i ja mogli voljeti. Bez sadašnjosti. Bez tužnih sjena prošlosti. Pa ne mogu zauvijek biti slijep. Ne mogu uvijek biti prevarena. Zna li itko uopće tko je ona? Odakle on dolazi? I kuda ide? Čime se bavi? I s kime je bila? Mogu li mu stvarno vjerovati? Ili on za mene samo još jedan Neznanac. Bez sadašnjosti. Bez tužnih sjena prošlosti. Bez budućnosti. Jer prije ili kasnije Morat ću mu zaviriti u kofer. i tko zna što ću ondje pronaći. Propale ljubavi. Uništena prijateljstva. Neostvarene snove. Urušene mostove. Zacijeljenu ranu. Kartu u beznađe. Svoju jednu manu. Možda ako zamenimo kofere, više nećemo biti stranci. Hoćeš li me tada voljeti? Kad me upoznaš, Molim te, ne gledaj u moje kofere. pogledaj me u oči. One će ti reći istinu. Stid, strah, šutnja. Bol, nepovjerenje.
Sjedili smo tako na peronu u šutnji. Bilo je hladno, lipansko jutro Ja sam čvrsto držao svoj kofer, i nisam ga ispuštala iz ruke. a vjetar je tišini šaptao. Letjela bih. Ali koferi su teški. Teški od tereta.